projekte izgradnje novih škola i dogradnje. No danas želimo istaknuti onaj dio koji se tiče tzv. Redovnih troškova vrtića i škola u Zagrebu. Svi Zagrebčani i Zagrebčanke znaju da nažalost u Zagrebu ima škola koje kad kao roditelj dovedete dijete izgledaju isto kako su izgledali prije 20 ili više godina. To je zato što se dugo nije investicijski održavalo na onoj razini koja je potrebna, da svaka škola izgleda uredno, dobro, da sve funkcionira u njoj. I to smo odlučili promijeniti. Znači, nakon što smo ukinuli sva kašnjenja u plaćanjima, što je bilo već početkom ove godine, o čemu smo više puta izvijestili, nakon što smo doveli sve materijalne troškove u redovno podmirenje, sada smo u prilici uduplati materijalne troškove svim vrtićima, svim osnovnim školama, svim srednjim školama i učeničkim domovima u gradu Zagrebu. To su takozvane dvanaestine, dakle iznosi koje grad Zagreb uplaćuje svaki mjesec, a koji omogućuju školama da na adekvatan način odgovore na sve ono što se može pojaviti taj dan u školi. Od bilo kakve hitne sanacije, popravka nekog stroja, ličenja nekog zida, dakle svega ono što je potrebno, kažem, da škole izgledaju uredno. O toj temi jesmo govorili i ranije, sjetit ćete se da kod donošenja proračuna za 23. bio je amandman kluba SDP-a koji je upravo istaknuo potrebu povećanja materijalnih troškova školama i to je sada implementirano. Dakle, prošli tjedan svi gradski vrtići, sve gradske osnovne i srednje škole dobile su dopis gradskog ureda o tome kako će te 12. u budućnosti izgledati, o koliko se iznosa radi za svaku školu, koja je namjena i da pače napravljene su neki iskoraci oko procedure da se školama olakša zapravo upravljanje tim troškovima.